Pozdrav djeco! Danas ćemo se igrati s ovom slagalicom koja prikazuje život na farmi. Pomozite mi da puzle stavim na ispravno mjesto. Što mislite djeco? Gdje ide ova puzla? Gdje bi mogla ići? Da, mislim da ide ovdje. Ovo je pas. A na engleskom se pas zove dog. Sljedeća puzla koju tražimo je ova. Što mislite, gdje ide? Tako je, ide ovdje. Ovo je kuća, a na engleskom se kuća zove house. Sada tražimo ovu puzlu. Što mislite, gdje ide? Tako je, ide ovdje, a to je konj. Na engleskom konj se zove horse. Što mislite, gdje ide ova puzla? Tako je, ide ovdje, a to je mačka. Na engleskom mačka se zove cat. Sljedeća puzla koju tražimo je ova. Što mislite, gdje ide ova puzla? Tako je, ta puzla ide ovdje. To je krava, a na engleskom krava se kaže cow. Pomozite mi staviti ovu puzlu na ispravno mjesto. Što mislite, gdje ona ide? Tako je, ta puzla ide ovdje. A ovo je pijetao. Na engleskom pijetao se zove cock. Pronađimo zajedno gdje ide ova puzla. Što mislite? Tako je, ova puzla ide tu, a to je koza. Na engleskom koza se zove goat. Sada tražimo gdje ide ova puzla. Tako je, ta puzla ide ovdje. To je patka. Znate li kako se patka kaže na engleskom? Tako je, kaže se duck. Pomozite mi naći gdje ide naša iduća puzla. Što mislite, djeco? Tako je, ide ovdje kraj kokošinjca. A ovo je djevojčica koja hrani kokoš. Preostale su nam samo dvije puzle. Što mislite, gdje ide ova? Tako je. Ova puzla ide ovdje i prikazuje farmera, a na engleskom farmer se zove farmer. Djeco, tražimo gdje ide posljednja puzla. Što mislite, gdje ide ova puzla? Tako je, ide ovdje u naše posljednje mjesto, a to je ovca. Ovca se naziva sheep na engleskom. Sada kada smo složili slagalicu, hajdemo ponoviti nazive na hrvatskom i na engleskom. Koza, goat. Mačka, cat. Farmer, farmer. Kuća, house. Pas, dog. Ovca, sheep. Krava, cow. Patka, duck. Kokoš, chicken. Djevojčica, girl. Pijetao, cock. I za kraj, konj, horse. Koliko mačaka vidiš na slici? 1, 2, 3. 3 mačke. 3 cats. Koja grupa ima više krava? Tako je, lijeva grupa. Left group.
Sada ćemo ove životinje sortirati prema početnom slovu. Kako se zove ova životinja? Krava. Krava počinje početnim slovom K. Ova životinja je patka. Patka počinje početnim slovom P. Kako se zove ova životinja? Tako je, ovo je koza. Koza počinje početnim slovom K. Ova životinja je pas. Pas počinje početnim slovom P. Ova životinja zove se konj. Konj počinje početnim slovom K. I za kraj, kako se zove ova životinja? Ovo je pjetao. Pjetao počinje početnim slovom P.